imam nekih 6 mjeseci izgleda. Bio sam u Dumovcu od stare godine i danas se vraćam svojim vlasnicima koji su se privremeno smjestili u Novsku i sad dolaze po meni. Evo. I malo sam zbunjena, ali sam super inače. Ali već imamo i dvije nove kujice i odlazimo za Majsku Poljanu i u druga mjesta podijeliti još hrane i vidjeti da li treba što je životinje pomoći.